Polovinu banjskih troškova snosit će grad Prijedor, a ostatak korisnici banjsko liječenje ove godine po ovim benefitima trebalo bi da koristi 280 penzionera. Ovakvo banjsko liječenje za penzionere je od velikog značaja. Može se otići jer na taj način se može uštediti 50% od cijene koštanja banjskog liječenja. Puno je značajno, ljudi ipak treba da odu da se koji su bolesni, koji ne mogu da plate, to je dobro, to je stvarno dobro. S obzirom da su usluge banje poskupile ove godine, broj onih koji će na ovakav način u banju smanjen je za oko 70 članova. Krajem marta već bi trebao da bude gotov konačan spisak onih koji idu u banji. Vlada Republike Srpske izvojiće dodatna sredstva za banjsko liječenje najstarije populacije. Ja mislim da će Prijedor dobiti opet jedan određeni broj ljudi koji će koristiti preko vlade banjsko-klimatsko liječenje. Ne znam tačno koliko će nas zapasti, ali ćemo u taj program preko vlade nastojati da preko predsjednika mjesnih udruženja uzmemo najteže slučajeve koji su stvarno u vrlo, vrlo teškom materijalnom i socijalnom položaju i da bar pokušamo njih preko vlade Republike Srpske uputiti u banjsko-klimatske centre, bilo Mlječanica, bilo Banja Vrućica. Banjsko liječenje prošle godine koristilo je 357 članova Udruženja penzionera grada Prijedora.